Magistar znanosti Zdravko Janč, rođen 1938. godine, kao specijalist dentalne medicine do umirovljenja je radio u Medicinskom centru u Slavonskom Brodu, te osim stručnog i profesionalnog rada sudjelovao u raznim kulturnim i poglavito humanitarnim djelatnostima. Jedan je od najdugovječnijih volontera u Hrvatskoj, koji je od svojih 80 godina života 50 godina posvetio humanitarnom radu Lige protiv raka, pomoći oboljelima od malignih bolesti te educiranju o prevenciji malignih bolesti. Svojim radom zalagao se za ostvarenje nacionalnog plana za borbu protiv raka. Aktivno je sudjelovao u mnogobrojnim akcijama edukacije mladih, te prikupljanju novčanih sredstava za kupnju medicinske opreme za ranu dijagnostiku, liječenje i rehabilitaciju osoba oboljelih od malignih bolesti, koja je donirana Općoj bolnici dr. Josip Benčević u Slavonskom Brodu. Dobitnik je niza zahvala i priznanja Nacionalne lige protiv raka i drugih humanitarnih organizacija. Njegov vrijedni humanitarni rad prepoznat je u široj društvenoj zajednici, te je proglašen za osobu Ponos Hrvatske u 2018. godini. Kako bi zahvalili za aktivno sudjelovanje, nesebično volonterstvo i izniman doprinos u promicanju i unapređenju zdravstvene kulture, kao preventive u otkrivanju zloćudnih bolesti, te dugogodišnju potporu i predani humanitarni rad kojim ostavlja neizbrisiv trag u radu Lige protiv raka na području našega grada na dobrobit čovjeka, dodjeljuje se javno priznanje Grb grada Slavonskog Broda.